iskustvo, da smo danas ovdje u Bjelovaru, da mogu dati snažnu potporu našim kandidatima za gradonačelnika grada Bjelovara, gospodinu Goranu Bišćanu, i našem kandidatu za župana Bjelovarsko-bilogorske županije ili svim drugim kandidatkinjama i kandidatima HDZ-a u gradovima i općinama ove županije. Mi smo u protekle 4,5 godine radili na snažnoj politici podupiranja ravnomjernog regionalnog razvoja, te smo u tom pogledu učinili znatne napore i u funkcionalnoj i u fiskalnoj decentralizaciji, a podupirali smo i konkretnu realizaciju projekata diljem Hrvatske. Ovdje smo u jednoj od županija koju su potrebne dodatne financijske injekcije osigurali reformom Zakona o financiranju lokalne i područne samouprave 115 milijuna kuna prihoda više nego što je to bilo prije 2017. I time su i županija i gradovi i općine postali snažni akteri za realiziranje svojih političkih prioriteta i projekata za koje su se zalagali na izborima. Ujedno ovdje je ugovoreno 235 milijuna eura europskih projekata, a u proteklih godinu i dva mjeseca našim mjerama za očuvanje radnih mjesta financirali smo plaće za 12,5 tisuća radnika sa 175 milijuna kuna. To govori o privrženosti vlade, a naravno o privrženosti Hrvatske demokratske zajednice da podupire razvoj Bjelovarsko-bilogorske županije, da podupire i gradove i općine. Uvjeren sam da će sa našim programom na lokalnim izborima pod motom Sad je bitno i gospodin Bišćan i gospodin Marković, kao i svi ostali naši kandidati, ovdje dobiti veliku potporu birača. Želim im uspjeh i čestitam im danas na predstavljanju programa kojim će, siguran sam, predstaviti kvalitetniju budućnost i za grad Bjelovar i za Bjelovarsko-bilogorsko.